Kandidat SDS-a i PDP-a za gradonačelnika Bijeljine Ljubiša Petrović ubijeđen je, kako je rekao, u pobjedu na ovim lokalnim izborima, jer je sa svojim narodom bio i ostao. Bio uz narod, ostao uz narod i bit ću uz svoj narod da gradim ono što se zove bolji odnos, bolja komunikacija i ono što situacija da svaki naš sugrađanin od onih najmlađih naših mališana do najstarijih penzionera se osjete i uvaženim i dostojanstvenim i zaista u tom duhu ću uvijek i nastupati. Još jednom sa konkretnim planovima, rješavanjima problema koji su i nagomilani i tekući i uvijek se tako ponašati. Kandidat stranke Demokratske Srpske Semberija za gradonačelnika Bijeljine Mića Mićić izjavio je da očekuje veoma dobar izborni rezultat. Neka pobjede oni kojima građani daju povjerenje, a mi ćemo u skladu sa tim rezultatima nastaviti dalje da živimo i radimo u našem gradu. U Bijeljini sa pravom glasa su 109.360 glasača, a neki od njih za BN televiziju iznijeli su i svoje očekivanja. Očekujem veliki napredak, pogotovo za omladinu, više zaposlenja i naravno neke promjene, velike promjene. Bile su promjene u Crnoj Gori, evo u Americi, pa nadam se da će biti kod nas. Puno šetalište, nije nam potrebno. Na većini biračkih mjesta epidemiološke mjere su ispoštovane. Ja mogu kao epidemiolog reći da sam izuzetno zadovoljna sa onim kako su se mjere celo vrijeme poštovale. Biračka mjesta zatvorena su u 19 časova, osim onih koji su jutros iz tehničkih razloga kasnili sa otvaranjem.